Evo, dakle, po prvi put je održan sastanak i Skupštine i Nadzornog odbora i civilnog nadzora i gradonačelnika, gradonačelnice i direktora komunalnih poduzeća. Žao mi je što tu nisu bili, osim gospodina Vartera Glavičića, ostali gradonačelnici IDS-a koji su u Istri. Bio je župan, poslije je nastavio gospodin dožupan u ime županije na ovaj sastanak. Dakle, tema je bila najprije stanje kako je na Kaštijunu, izvještaj, potom mijenjanje paradigme da Kaštijun ne može biti odlagalište, nego zapravo da moramo staviti cijeli sustav koji ga nema. U županiji ne postoji sustav očito gospodarenja otpadom i to je tema o kojoj se danas također raspravljalo. Također mene je zanimalo što ćemo sa ovom sezonom koja dolazi, što ćemo sa otpadom koji kakav je i loš dolazi na Kaštijun i ljeti se stvaraju viškovi. Mi kao većinski vlasnici, dakle u Kaštijunu, kao grad Pula, idemo prema financijskom planu u to da viškove odvozimo ovo ljeto s Kaštijuna. Znate da su pikovi veliki tijekom ljeta i također bit ćemo jamci poduzeću Kaštijun vezano sada za sanaciju plohe koja je tamo na Kaštijunu, kako bismo se što bolje pripremili za sezonu. I znate da uvodimo smeđe kante, što je na kraju krajeva do kraja godine zakonska obveza i svih ostalih jedinica lokalne samouprave. Kroz dva tjedna dogovorili smo novi sastanak samo gradonačelnika, gradonačelnice i županije, da otvorimo temu konkretno novog modela cijena, jer najvažnija točka svega ovoga je zapravo cijena. Kaštijun ne može ovako financirati. Niska cijena koja niža od otpada koji dolazi na Kaštijun daje priliku da komunalna poduzeća dovoze sve na Kaštijun. Tako više ne možemo funkcionirati. Ovo povećanje cijene i one koje će nakon toga također morati slijediti je faza opstanka Kaštijuna. I idemo prema tom modelu, samo ćemo razvijati model i priuštivosti i broja noćenja i broja turista koji dolaze u sve jedinice lokalne samouprave na prostoru Istarske županije i to je tema razgovora za dva tjedna. Ponovno ponavljam, i pripreme za sezonu i modela cijene i vlasničkog restrukturiranja samoga Kaštijuna. Evo, vjerujem da ćemo, evo, u duhu ove rasprave koja je bila danas, doći do rješenja, jer što je tema? Tema je sigurnost ljudi koji žive, zdravlje ljudi koji žive u Medulinu i na prostoru grada Pule, posebice juga Pule, i to je tema kojom se mi bavimo ovdje. To je problem našega grada, to je problem Medulina, zato smo i pozvali načelnika Medulina da bude na sastanku i moramo taj problem riješiti svi skupa. Činjenica je da na tom sastanku je rečeno da sustav, za razliku od njegove izjave malo prije, da sustav gospodarenja otpada u Istarskoj županiji na nivou gradova, općine, komunalnih poduzeća funkcionira. Jer mi nismo u situaciji kao što je na primjer grad Zagreb i danas prošećemo po gradu Puli ili po bilo kojem gradu i općini u našoj županiji, vidjet ćemo da je otpad sakupljen, prikupljen i da se otpad odvaja. Pa evo, za početak zahvalio bih gradonačelniku grada Pule što me pozvao na ovaj sastanak nakon dva ili tri puta što smo rekli u medijima da nismo pozvani na sastanak kad se radi na temu Kaštijuna. Naš direktor komunalnog društva bio je prisutan i na prijašnjim sastancima, ovo je prvi put da su pozvali mene. Evo, ja bih samo rekao da općina Medulin, odnosno da sam ja na moju inicijativu pokrenuo da se formira jedna udruga građana koja će imati u cilju borbu protiv Kaštijuna. Kroz tu udrugu pomoći će se svim mještanima općine Medulin koji imaju direktno utjecaj od strane Kaštijuna sa pravnim postupcima i sve će se kroz tu udrugu poduzeti da se interesi naših mještana i da se interesi gospodarstvenika na području općine zaštite. Nije dogovoreno jer vidimo kamo to naprosto vodi. Gubici Kaštijuna su enormni i ako se nešto po tom pitanju ne poduzme, ja ne znam, bojim se da će uskoro biti pojedan temeljni kapital, da to vodi ka stečaju, onda taj stečaj za sobom može povući i stečajeve čitavog niza ostalih komunalnih poduzeća diljem Istre. Činjenica je isto s druge strane da se predlaže daleko veća cijena koju građani neće moći kao takvi takvu pratiti. Po meni je jedino rješenje. Ako ne želimo da ljudima ovdje u Medulinu, odnosno južnoj Istri, smrdi, da dio tog tereta pokušamo smjestiti, odnosno transportirati prema Trstu i tamo gdje su cijene neusporedivo jeftinije, obrađivati. Ako mi neko kaže da bi ta cijena trebala porasti za gotovo 100%, a do kraja godine možda za 150%, nemojte me sad hvatati za riječ, ne znam,
kakve će nam šume, a i priroda u dogledno vrijeme izgledati, ne samo na području grada Buzeta, nego diljem. Kad nas troje bilo koji smo 2007. godine u sustavu gospodaranja otpada u Istarskoj županiji, kao što sam i tada, tako i sada, nakon evo 16 godina, tvrdim da je cijeli sustav pogrešan u smislu pozicije. Da je pozicija bila odabrana, kao što je bilo prvim prijedlogom struke, predložena između Kanfanara i Žminja, a ne političkom odabirom, danas mi ne bi bili ovdje. I drugo, normalno, vlasnici Kaštijuna su isključivo grad Pula i županija, a svi mi ostali vraćamo kredit. I vi vraćate kredit. Je li bilo danas čisto da se zna o toj novoj nekoj novac lokaciji? Novac će biti. Ne cijeni, nego lokacije. Ne možemo mi o tome odlučivati. O tome odlučuje zakon. Odnosno, ne može se to tek tako odrediti. Znate, za to treba zakon o gospodaranju otpada koji je prepisan svojevremeno, prepiskom iz Njemačke i prilagođen Hrvatskoj, koji praktički u Istri ne može funkcionirati. A da bi se našla nova lokacija, trebate izmijeniti zakon, prostorni plan Istarske županije i naravno sve one planove koje tome prethode. Cijena će biti, bilo je riječi, cijena, to je nažalost normalno za očekivati, jer sustav ne funkcionira i neko to mora platiti. Ko će platiti? Građani, kao i obično. Recimo konkretno koliko poskupljuje? Ovako, 2010. vam je prva cijena po procjeni tada bila 33 eura, ja sam rekao tada još da će biti 133, postoji negdje u povijesti, 2010. Ako bude danas, mislim da će biti veća od 133. Neću sada licitirati, ali puno veća od 133 eura. Vi ste pristali plaćati tu cijenu? Mi ne možemo, nas se niti ne pita. Znači, prevara je napravljena 2010. godine. Mi smo trebali biti suvlasnici. Međutim, suvlasnici nismo. Mi samo vraćamo kredit. A suvlasnici nismo. Imate društveni ugovor koji je neko tada napisao da će se mogu prenositi udjeli samo između osnivača. A osnivač vam je grad Pula i županija. Znači, kratko, jasno, jednostavnim riječima rečenu, prevara. Smatramo da nije fair da baš mi koji nemamo turizam sudjelujemo u rješavanju problema koji se dešava upravo po ljeti, odnosno pikovi. Shvaćamo da svi direktno ili indirektno živimo turizma tu u Istri, ali opet mi ne sudjelujemo toliko u stvaranju tog otpada. Iako gledamo to načelo da proizvođač plaća, onda evo, ponudili smo jedno rješenje za izračun cijena koje bi uzeo u obzir takve neke faktore. Od noćenja do količine koje se nose u tim pikovima, evo, predložili smo ga. Pitanje s moje strane bilo kad će biti uzet u obzir i da li će uopće biti uzet u obzir takav jedan model, i da se vidi da li je on zakonski, pošto zakon do nekog kaže da cijena zbrinjavanja mora biti ista za svih. Šta u konačnici neće biti, bit će ista, ako ostaje ovako, bit će ista za sva komunalna društva, ali i građani. Mi ćemo opterećenje morati prebaci na naše građane, pošto nemamo kampove, hotele i to, dok drugi gradovi koji to imaju, komunalna društva će prebaciti veliki dio tog opterećenja na nekućanstva.